Marija, dobra večer, vidi dobro svima vama. Večera se ovdje sabranima na redu našim polaznicima ovogodišnjeg masterklasa, njih 19 koji su sudjelovali. Večeras nisu svi ovdje, neki su od svojih već obveza morali ići dalje, ali radujemo se svima njima, od najmlađih pa sve do akademskih, možemo tako kazati. Također ujedno koristim priliku zahvaliti i njihovim profesorima, profesoru Goranu Končaru i profesorici Ireni Kaleb, koji su s njima radili kroz ovo vrijeme, ove dane, inače rade, ali ovo je bilo nešto sasvim drugačije. I zahvaljujem vama, roditeljima koji podržavate njihov rad, njihov talent. Bez vas i vaše podrške svakako ovo ne bi ni moglo biti. Također i njihovim ostalim profesorima i profesoricama koji su u njihovu obrazovanju uključeni u glazbenom, ali i u drugom. Želimo se zahvaliti i našim sponzorima. Najprije našem partneru uz Centar za obrazovanje i kulturu Akademija Čapljina, tu je i glazbena škola Ljubuški. Sponzori su grad Čapljina, ali i Federalno ministarstvo kulture i športa, medijskim pokroviteljima Hercegovački portal, Radio Čapljina, isto tako Đaka City, kao i ostali mediji koji nas prate, izvješćuju o svemu ovom što se događa. Tu je i Talu Studio Čapljina koji ovo sve snimaju, dio toga prenose, ali svakako objavljuju da možete i vidjeti, ne samo vi nego i ostali. Našim mladim pijanistima, tu je i Josipa koja je Brnadić, u pratnju uključena također i Mirza koji je sinoć bio Gološ, u pratnji naših budača i večeras također bez njihove klavirske podrške ovo ne bi bilo uistinu ono što želimo da jest. Zahvaljujemo profesorici Silviji Vukojević te Bartolomeju Stankoviću i svima ostalima koji ste uključeni u ovaj projekt. Napominjemo samo da je ovo ujedno danas i Svjetski dan glazbe. Tako da ovaj koncert poklapa se s ovim međunarodnim danom događajem i evo Čapljina mala uključuje se u tu svjetsku mapu kartu glazbenih događanja, koncerata koji se održavaju po cijelom svijetu, ondje gdje je to moguće. Nećemo puno duljiti, Bartolome svirat će. Dobro, evo, imamo večeras puno programa, imamo lijep program, kasnije ćemo se profesori koji su radili sa mladima i obratiti njima i svima nama, dodijelit ćemo diplome i ostati ovdje u dvorištu našem zajedništvu, svi i oni i vi koji ste tu. Samo ćemo se iz crkve preseliti ovdje u Klaustar, gdje ćemo moći nastaviti naše druženje. Pozdravimo jednim tokom tezom sve naše izvođače večeras, jer ćemo i ljudi pojedinačno.